Dobar dan, lijepi pozdrav svima i dobrodošli u još jedan podcast. Sa mnom je danas, evo čast mi je zapravo predstaviti moju kolegicu s fakulteta, logopedinju Ivanu Sučić, koja je svoj rad posvetila djeci i trenutno radi u jednom zagrebačkom vrtiću. Dobrodošla, Ivana. Hvala, dobar dan. Imaš dugi niz, evo preko 10 godina radnog iskustva s djecom u vrtiću. Pa koja je zapravo uloga logopeda u vrtiću? Pa uloga logopeda u vrtiću može se sagledati sa različitih aspekata. Jedan od njih je znači u odnosu na dijete, gdje logoped provodi znači nekakav probir, zatim dijagnostiku i na kraju habilitaciju djece sa teškoćama. Zatim u odnosu na odgojitelja, gdje je tu neka savjetodavna uloga, pomoć znači, u radu s djecom s teškoćama. U odnosu na roditelje također i edukativna i savjetodavna uloga i na kraju u odnosu na cijeli stručni tim, a to znači sudjelovanje u nekakvim zajedničkim aktivnostima, timske obrade, sudjelovanje u izradi godišnjeg plana i programa vrtića ili bilo kojih nekih dokumenta koji se tiču znači, funkcioniranja ustanove u kojoj radim. Puno obaveza, da. Zahtjevno dosta. Koliko zapravo stigneš raditi s djecom? Sad ovako, prema državnom pedagoškom standardu u neposrednom radu bih trebala provesti 5 sati dnevno. Ostatak radnog vremena otpada na ostale poslove, međutim nije baš uvijek tako. Taj neposredni rad odnosi se upravo i na djecu, i na odgojitelje, i na roditelje i ostale stručne suradnike, tako da ajmo reći da se trudim punih 5 sati raditi samo s djecom. Sudjeluješ i pri upisima u vrtiće. Kakva je procedura? Vjerujem da se dosta toga sad i promijenilo zbog ove pandemije. Znači, 2 stručna suradnika vrtića uvijek sudjeluju u upisnoj komisiji, što znači da svi zahtjevi koji dođu kod nas u vrtić, koji dođu kao kandidati za upis. Tako je, moraju proći kroz naše ruke i mi na temelju znači, dodijeljenih bodova, dostavljene dokumentacije odlučujemo tko će biti upisan. Između ostalog, znači... Što obraćate pažnju? Kao logoped trenutno sjediš u komisiji za stolom, vodiš razgovor s roditeljima, pretpostavljam da je i dijete tu. Sada više ne, u nas 2 godine, obzirom na epidemiološku situaciju, ne organiziramo intervju, osim ako nismo unutar tog zahtjeva vidjeli da je dijete sa višestrukim oštećenjima ili da je u praćenju neke ustanove druge, na primjer Goljak, recimo, ili nešto slično toga. Tipa praćenje neuropedijatra, logopeda ili bilo što drugo. Te roditelje onda zovemo i zamolimo ih da, obzirom na epidemiološku situaciju, izdvojimo 15 minuta za njih za taj intervju da bi vidjeli uopće kako to dijete funkcionira. Na tom inicijalnom intervju obično je još jedan stručni suradnik, jedan razgovara s roditeljima, jedan je taj koji prati dijete. I onda bi u tih kratkih 15 minuta trebali procijeniti na koji način dijete funkcionira i koji oblik podrške mi možemo pružiti u vrtiću. Evo sad kad se spomenuo oblik podrške, koji oblik podrške djeca s teškoćama mogu dobiti u vrtićima redovnim? Znači ovako, za početak sva djeca koja su izdvojena kao djeca sa posebnim potrebama ili sa teškoćama u razvoju imaju različite oblike podrške i imaju podršku svih stručnih suradnika. Bilo da je to praćenje ili bilo da je to nekakva edukacija odgojitelja ili roditelja, ali uglavnom je uvijek nešto. Djeca sa višestrukim oštećenjima najčešće su uvijek još uključena negdje u neke ustanove izvan vrtića, centre, tako da s njima nešto manje radimo jer oni već imaju neki dobar oblik potpore izvan vrtića. To govorimo o djeci koja borave 2 ili 3 puta u redovnim vrtićima i onda su 2 ili 3 zapravo dana u centru. Da, oni su parcijalno integrirani znači kod nas ili u nekakav tipa, ne znam, centar Slava Raškaj. Da. S obzirom da evo nekako je sve veći broj djece sa teškoćama, vjerujem da u vrtić dolaze sa, osim govorno-jezičnim, tu je i sve češći poremećaj spektra autizma. Pa evo po tvom nekom iskustvu, koji su ti poremećaji i teškoće s kojima djeca sad zadnje vrijeme dolaze najčešće u vrtić? Pa sa logopedskog aspekta to su i dalje jezično-govorne teškoće u smislu artikulacijskih teškoća. U zadnje vrijeme u većem porastu je znači, teškoće jezičnog razumijevanja, a onda neki manji dio otpada recimo i na mucanje, poremećaj glasa i slično.
Veliki broj djece sa poremećajem spektra autizma se unazad par godina integrira. Reći ću integrira jer je zapravo još uvijek na bazi integracije u naše sustave. Težimo ka tome da dođemo do onog statusa inkluzije kada će to dijete biti potpuno uključeno sa svim svojim prednostima u naš sustav i da će mu se pružiti potpuna podrška koju može dobiti u vrtiću. Pa kako onda izgleda jedna integracija djeteta s autizmom u vrtićki sustav? Pa, znači, na temelju one dokumentacije koju smo dobili na tom inicijalnom intervjuu sa roditeljima, razmišljamo u koju ćemo ga skupinu staviti. Nije isto nije svejedno u kojoj će skupini dijete biti. Važno je i da taj odgojitelj koji s njime provede veći dio dana bude i educiran i senzibiliziran za rad sa djetetom s teškoćama. Druga stvar, na temelju procjene i razgovora s roditeljima vidimo može li dijete uopće pratiti program koji mi nudimo za njega i na temelju toga određujemo koliko će to dijete boraviti kod nas u vrtiću. Je li to 2 sata, 3 sata, 5 sati ili nebitno. Često djeca dođu bez neke dijagnoze i relativno kad su i mali ni nemaju postavljenu dijagnozu. Vi ste ti prvi koji zapravo ako primijete nekakva odstupanja u razvoju moraju to priopćiti roditeljima. Da. Zapravo su odgojitelji ti koji prvi primijete da nešto nije u redu, odnosno da djeca ne prate razvoj kao i ostali vršnjaci u njihovoj skupini. Obično znaju usput ovako sugerirati roditeljima, pa znate, primijetili smo da dijete nešto manje govori ili da se dijete na drugačiji način igra unutar skupine i onda zovu nas, ostale stručne suradnike i onda započinje naš proces praćenja i procjene. Koliko traje taj proces i zapravo koje su sve procedure koje zapravo ti kao logoped, odnosno kao stručni suradnik sa svojim timom prolaziš? Ovisno o dobi djeteta, praćenje se provodi unutar odgojne skupine. Znači pratimo u mom slučaju spontani govor, u slučaju kolegice rehabilitator prati se motorika, senzomotorika i uglavnom igra i način na koji se dijete uključuje u komunikaciju ili igru sa ostalom djecom unutar skupine. To traje dosta dugo jer svako od nas treba provesti neko određeno vrijeme sa tim djetetom. Pa ajmo reći da pratimo nekih mjesec i pol, 2, kako bismo imali nekakvu lijepu sliku i širu sliku o tom djetetu da bismo mogli sa konkretnim informacijama izaći pred roditelja. Da, to vjerujem i onda da nije, taj trenutak je zapravo najteži trenutak. Da nije lagano doći pred roditelje. Tako je. I priopćiti vijest. Znači, roditelji u početku uvijek negiraju problem. Uvijek nastoje naći opravdanje za to zašto dijete kasni ili zašto nema nešto usvojeno. Taj proces osvještavanja roditelja i ajmo reći tjeranja na to da shvate da bi trebali poduzeti neke korake kako bi pomogli svom djetetu da ostvari svoje potencijale je jako dugotrajan. U nekim slučajevima se čak dogodi da mi to unutar vrtića ne uspijemo ostvariti. I da se onaj trenutak osvještavanja dogodi kada dijete krene na upis u 1. razred. A tad je već poprilično kasno, da. Škola je ta koja onda kaže, naš sustav ne može ovo dijete primiti čak niti uz asistente ili bilo koji oblik prilagođenog programa. I to je onda onako... Da se na vrijeme krenuo raditi. Da. Unazad 2-3 godine moglo se već dosta toga i napraviti. Da. Makar mi nastojimo unutar same ustanove što više educirati odgojitelje, davati neke konkretne primjere, igre, aktivnosti kako bi ipak to vrijeme nekako nadoknadili. Jesu li naši odgojitelji educirani za rad s djecom s teškoćama? Evo, u razgovoru sa ostalim kineziolozima, profesorima u školi, učiteljima, zapravo nigdje kroz svoj studij nemaju puno predmeta niti doticaja zapravo s djecom s teškoćama. I mnogi su tu bačeni u vatru kad dođe neko dijete, pogotovo evo, konkretno najveći izazov svima je taj autizam. Da. Nisu educirani jer imam priliku razgovarati sa mladim kolegicama koje dolaze kod nas u sustav. Imaju samo jedan kolegi u kojem se zapravo susreću sa bilo kakvim oblikom teškoće i zapravo su užasno uplašeni.
Treba im podrška, treba im edukacija, makar evo, svi zagovaramo nekako cjeloživotno učenje, tako da one u tom smjeru idu, traže podršku od nas, traže podršku izvan ustanove, u nekakvim edukacijama i slično. Bilo bi dobro da dobiju to elementarno znanje nekako na fakultetu, da ipak nemaju taj strah kad dođu raditi u skupinu. Ali evo i to se može nekako. Da. Najveći neprijatelj svih, Je. pa tako i naših odgojitelja. Da. Imamo često u grupama trećeg odgojitelja, pa koja je njegova funkcija? Je li njihova funkcija? Da. Također i spominje se taj asistent u vrtiću, pa je li to jednako ili nije? Evo, malo nam možda o tome reći. Znači, asistenti kao takvi zapravo ne postoje u našem sustavu. Asistente obično plaćaju roditelji i taj asistent onda bude isključivo za to dijete sa teškoćama. Međutim, uloga trećeg odgojitelja je upravo u onom smjeru inkluzije o kojoj sam pričala malo prije. On je taj koji pomaže u radu skupine kako bi se rad mogao odvijati u manjim grupama i samim time olakšava boravak djetetu s teškoćama unutar skupina i svojoj kolegici koja onda više nije preopterećena sa ostatkom skupine i velikim brojem djece. A često je to zapravo taj treći odgojitelj da radi sa nekoliko djece, nije to zapravo rad 1 na 1. Tako je. Znači, njegova uloga nije da bude asistent djetetu s teškoćama, nego da u trenutku kad osjeti da to dijete treba potporu, da se onda uključi u rad s njim ili da ga uključi u neku aktivnost skupine. To je zapravo najvažnije. Uključiti dijete u svakodnevni život te skupine. Jer mi smo primarno odgojno-obrazovna ustanova i cilj je znači socijalizacija djece. A kako reagira vrtić zapravo na upit roditelja da želi asistenta? Koja je procedura i kako vrtić može reagirati? Neki vrtići u mom iskustvu zaista se potrude i pronađu asistenta. Neki roditelji moraju sami tražiti. Evo, kako su tvoje iskustva? Ponekad da, ali većinom roditelji sami nađu asistente i onda nam dođu sa tom idejom da bi njihovo dijete tijekom boravka u skupini imalo asistenta. Vrtić je taj koji zapravo traži treće odgojitelje. Znači, na temelju broja djece u skupini, odnosno broja djece s teškoćama u skupini, imamo pravo tražiti osnivača da nam osigura trećeg odgojitelja. Njih, nažalost, nema dovoljno. Bilo bi dobro da ih ima više, jer trenutno mogu govoriti za svoj vrtić. Mi nemamo niti jednu skupinu koja nema djece s teškoćama. Znači, veliki je broj djece. Evo, znam da si mi sama u pripremi za podcast rekla da radiš u 4 podružnice. Pa s koliko djece točno radiš i o kojem je broju djece riječ? Da, evo naš vrtić broji preko 500 djece, od čega 1/5 otpada na djecu sa bilo kakvim posebnim potrebama. Pri tome mislim i na djecu sa teškoćama u razvoju. Znači, 10% od toga otpada na djecu sa zdravstvenim teškoćama. Bilo da je to neka posebna prehrana, alergije ili neka druga stanja. Ostalo otpada na jezično-govorne teškoće, višestruke teškoće, autizam, evo, tako da. Dosta je teško organizirati rad sa svima. Ja sam samo jedna i imam kolegicu rehabilitator bez koje doslovno ne bi mogla funkcionirati. Nas dvije stvarno hendlamo taj dio oko djece s teškoćama, ali opet teško je. To su 4 dislocirane lokacije. Ja boravim na svakoj lokaciji 1 dan u tjednu i onda je jednostavno nemoguće primiti baš svu djecu u tretman. A roditelji su često nestrpljivi i koji je prioritet zapravo? Postoji li neki prioritet pri odabiru djece koja dolaze kod tebe, ajmo reći, na terapiju za vrijeme boravka u vrtiću? Pa zapravo nema prioriteta. Sva djeca su u nekom obliku podrške. Međutim, malu prednost dajemo onima koji nisu nigdje uključeni u nikakav oblik potpore. Jer djeca koja već idu na nekakve organizirane tretmane, logopeda, rehabilitatora, senzoričara, radnog terapeuta, zapravo već imaju dobar oblik podrške, pa onda se trudimo više ovima koji nemaju ništa. I ove vjerojatno predškolci koji idu u školu? Da, njih zapravo, a nastojimo u toj godini pred polazak u školu pripremiti za te polazak u školu.
Pa evo, tu najčešće i roditelji odreagiraju, joj, ja sam sad shvatio da moje dijete ne može izgovoriti određene glasove, pa evo, jel bi vi mogli pomoći da to savladamo do polaska u školu? Da, znači to ove finese. Za rad. Koliko su naši vrtići opremljeni za rad s djecom s teškoćama i postoje li zapravo adekvatne prostorije s obzirom na takav broj djece? Znamo da su i previše djece, liste čekanja za upise, tako i liste čekanja za terapije. Koliko su adekvatno opremljeni za rad s djecom s teškoćama? Ne mogu govoriti baš generalno za sve vrtiće, ali većina ovisi, znači, opremljenost o nekakvoj financijskoj situaciji vrtića. Sa koliko novaca raspolaže, toliko je uloženo u didaktiku i dijagnostičke materijale. Ja imam sreću, pa na jednom objektu imam potpuno opremljen kabinet, dok na drugima je to nekakva zajednička prostorija koja baš nije ni adekvatno opremljena i nije baš primjerena za individualan rad s djecom s teškoćama. Ali evo, snalazimo se. Morate biti malo mađioničari. Tako je, da. Improvizacija. Da. Pa nerijetko ste i u garderobi, u slačionicama, je li tako? Odnosno... Pa to su kao zajedničke prostorije odgajatelja i stručnih suradnika i zbornica i svašta je to. Super. Dosta je ovih izbornih, kako se to već zove, programa u vrtićima, sportski programi, glazbeni, engleski, dodatni programi. Kako to funkcionira zapravo s djecom s teškoćama? Koliko su oni uključeni u te programe i da li im se isto na isti način može omogućiti dodatan program? Može. Kada govorimo o djetetu sa jezično govornim teškoćama, naravno da ga nećemo uključiti u engleski ili njemački, ali zato ga možemo bez problema pokušati uključiti u sportski program. Naš vrtić je zapravo stručno razvojni centar za sportski program na razini cijele Hrvatske i tako da u suradnji sa kineziolozima također procijenimo može li dijete sudjelovati u praćenju sportskog programa i pokaže se dosta često da može. Uz dodatni napor, evo i podršku trećeg odgojitelja, to bude izvrsno. Ono što je recimo isto značajno kod nas, Montessori program najčešće ima veći broj djece sa teškoćama jer se pokazalo da taj program odgovara i koristi upravo u radu s djecom s teškoćama. I evo za kraj, uvijek volim svoje goste pitati da daju neki svoj savjet kao stručnjaka roditeljima. Što bi ti savjetovala našim roditeljima djece vrtićke dobi? Pa za početak da ukoliko je moguće provode više vremena s njima u igri i nekakvom boravku na zraku i da smanje utjecaj ekrana koji zapravo isto tako pridonose razvoju jezično govornih teškoća i da ukoliko primijete neku teškoću ne zaziru od toga da pitaju stručnjaka koji će im rado pomoći sa savjetom i podrškom i da jednostavno uživaju djetinjstvo. Hvala ti, Ivana, što si bila moj gost i evo svakako je dala jako dobre ideje za teme nekih od sljedećih emisija.